Ministrica demografije, obitelji, mladih i socijalne politike Nada Murganić posjetila je danas ispostavu Centra za rehabilitaciju na Oštru. Tu je sa cijelim nizom predstavnika socijalnih službi kao i lokalne samouprave održan sastanak na kojem je glavna tema bila preseljenje korisnika iz ispostave Oštro u sjedište centra na Brašćinama. Cilj je bio da iznesemo jedni drugima mogućnosti koje imamo, neka razmišljanja, neke planove i svakako poteškoće koje nailazi se u svakodnevnom radu. Svakako da su roditelji izuzetno zainteresirani za boravak, organizaciju rada svoje djece u ovoj ustanovi. Na pitanje da li će do preseljenja u konačnici doći, ministrica je odgovorila. Zaista nisam došla ovdje donijeti odluku, ne volim donositi odluku na nešto što sama ne vidim, o čemu se ne informiram u potpunosti, budući se radi zaista o jednom, o ljudskim sudbinama. Jel? Dakle, trebamo se tu usuglasiti, kakva god bila odluka, nećemo biti svi jednako zadovoljni, ali ćemo donositi odluku da napravimo najmanje štete. Ovakva situacija i eventualno preseljenje posebno dira roditelje štićenika koji su se na sastanku, iako nepozvani, ipak pojavili. Došli smo da ministrica čuje naš glas da smo protiv toga da se našu djecu seli iz jednog ovakvog doma koji je njima kao obiteljski dom na koji su navikli, da ih se seli u jednu zgradu sa odraslima koja nije za njih primjerena. Po ničemu nije u redu da djeca s posebnim potrebama budu sa odraslima s posebnim potrebama, zato jesu dvije zgrade. Žalosti nas prvenstveno to što su neke odluke očigledno se počele donositi bez da se nas imalo obavijestilo o tome. Smatram da kao roditelji imamo pravo znati gdje se planira smjestiti našu djecu. Jer kad smo birali ustanovu, birali smo sve. Znači, birali smo i poziciju i birali su upravo to što je manja ustanova, da neće biti zatvoreni na nekom katu. A na njihovoj je strani i lokalna samouprava. Ono što mogu reći u ime grada Kraljevice, mi ćemo se protiviti preseljenju štićenika, prije svega zbog štićenika, ali i zbog toga što Kraljevica kao takva ima jednu dosta dugu tradiciju suživota sa ljudima sa teškim invalidnostima. Činjenica da se radi o djeci s višestrukim teškoćama u razvoju koja se teško privikavaju na novosti u svojoj rutini samo pogoršava situaciju. Isti su stav zato zauzeli i djelatnici doma koji su prije godinu dana uputili dopis ministarstvu izrazivši svoje neslaganje sa idejom preseljenja štićenika.